presretan što sam došao ovako u jedan klub. To je ono što mi je najviše trebalo u mojoj karijeri. Znam da su ovdje igrali igrači iz Crne Gore poput Vešovića i Radomira Đalovića. Nadam se da ću ići njihovim stopama i ostaviti lijep trag u fudbalskom klubu Rijeka. Znam da je Dinamo broj jedan, ali ništa nije nemoguće, tako da ako se ukaže prilika za prvo mjesto, što da ne. Od kad sam čuo da postoji mogućnost da pojačam Rijeku, čuo sam samo najbolje stvari o klubu. Trenutno možda i što se tiče organizacije kluba, možda i najbolji klub u bivšoj Jugoslaviji, tako da sigurno imao sam još neke opcije, ali kad sam čuo za ovo, stavio sam sve po strani i odlučio se za Rijeku.